Zašto govorim o kada smo dotaknuli tu reprezentaciju? Zdravko Mamić, koji je definitivno alfa omega hrvatskog nogometa, kaže eksplicite da mu je Slaven Bilić kazao da ga funkcija nakon Europskog prvenstva ne zanima. Slaven je možda ostavio otvorena vrata nakon takve jedne izjave pre koji dobro, meni je dana. Ipak je li to možda bilo sve nespretno i nezgrapno napravljeno? Meni je ipak adekvatnije što kaže Slaven Bilić nego Zdravko Mamić. Dobro. I ću više cijeniti njegovo mišljenje nego ovo drugo.